Dragi gledatelji, hvaljen Isus, znači Bog Isus Krist koji je vječan, tu nema sumnje, Biblija tu, Sveto pismo jasno pokazuje i dokazuje na puno, puno mjesta. Evo novi naslov za ovaj video je: jesu li apostoli znali da je Isus Krist Bog? Jesu li, da li su znali da je Isus Krist Bog? I sad ukratko, ja znate svi koji čitate Bibliju apostolima, jel? Ko su bili apostoli Isusovi učenici, jel? Znači, sad govorimo o 12 apostola, jel? Oni koji su bili neposredno uz Isusa, jel tako? Išli sa Isusom i gledali njegova čuda, slušali njegovu riječ, jel, Božju riječ i tako dalje. Naravno, i kasnije dolazi apostol Pavle, jel? Apostol Pavle isto bio apostol, znači, on je kasnije, znači, on nije bio neposredno, jel, blizini Isusa Krista, nego je kasnije, jel tako, apostol Pavle obraćen silom Boga Isusa Krista i krenuo je u svoje misije, jel, apostol Pavle, da širi crkvu i da, jel, pogane, te, ili ne znam, božce, jel, obraća živome Bogu, jel tako, pravom Bogu, biblijskom Bogu. I evo sad kad je, znači, apostoli ljudi ko ljudi bili, jel tako, svako se bavio nekim svojim nekim poslom, jel tako, i saznaju za Isusa Krista i Isus Krist je okuplja, tako ukratko, okuplja ih apostole. I šta sad oni na početku? Pa oni na početku, naravno, ne mogu znati da je Isus Krist Bog, ne mogu znati, vide čovjeka, znači, Bog Isus Krist se utjelovio, znači, tijelo čovjeka i običnog čovjeka, znate. Nije se utjelovio da bude neki bogataš nešto, nego on običan čovjek, jel, ponizan, kako se kaže. I tijekom tog Isusovog djelovanja, jel, učenici apostoli idu za njim i sve polako, sve više i više shvaćaju, jel tako, da je Isus Krist Bog, jel tako. I što ćemo sad u ovaj video, moramo jedan komentar, jel, znači za potrebe videa slikao sam. Jedan komentar što kaže Karlo, Classic Life Games, kaže: pa da vi imate zdravi razum, već bi uvidjeli da morate vjerovati Bogu Isusu i apostolima i onome što piše u pismu. A vidite ovo dalje, onda se ovo u okvirju dole, jedino rođenost ne može biti vječana. Eto, on stalno govori za Isusa Krista da nije vječan, da je stvoren, ali nije, Isus Krist je vječan, nije stvoren, znate. Evo, sam snimao više videa, ima komentara koliko hoćete, nije Isus Krist stvoren, on je vječan, znate. Evo, proćemo i u ovom, za ovaj video, još neke dijelove iz Biblije. A neke dijelove što te, znate, što hoće iskriviti Bibliju, i njih dijelovi iz Biblije, cijela Biblija njih, znate, Biblija je velika knjiga. Znate, zadaje im patnje. Ne mogu iskriviti, a hoće, znate. Hoće da naprave do Isusa Krista, da je stvoren, a Isus Krist nije stvoren. Muče mnogi dijelovi, znate, iz Biblije, neki posebno, znate. Onda ne znaju šta će. Ali onda opet moraju, znate, to nekako iskriviti nekome tamo, da nekog zavedu, znate. A ne mogu iskriviti nikako. Sve koliko god oni pokušavali, hoće iskriviti Bibliju, to napadaju Boga, znate. Bore se protiv Boga biblijskoga, ne može se protiv biblijskog Boga, on je jedini Bog, boriti, ne može se boriti protiv njega, znate. Ali neće da odustanu, znate. Sad zašto on neće da odustanu, to je neka druga priča. I čuto u dubine, znate. Ne znam, eto. Ali eto, znate. Ali zanimljivi su komentari o Karlu, stvarno. Da, je velike, opširne komentari, zanimljivi su i tako. Ali se često izazne to mi opširnim komentarima, tako, znate. Pa ništa, evo vidite. Evo još će vam Karlo komentar, kaže: ja nemam, ja zdrav razum, on kaže, dobro. Kaže, on mora, da ja moram uvidjeti da moram vjerovat Bogu Isusu i apostolima i onome što piše u pismu. Pa vjerujem ja u Bibliju, Biblija je istina, stalno navodim. I vjerujem u Boga Isusa Krista i vjerujem u ono što su apostoli, su neposredni ljudi, neposredno bili sa Kristom, znate, neposredno. I sve su vidjeli i prenijeli sve ovo. Znači, zapisano je sve i sve je prenijeto na papir, kako se kaže, sve je zapisano, razumijete. Pa kako ja ne vjerujem apostolima? Pa ne vjeruješ ti, Karlo, apostolima? Ja vjerujem. I Bogu Isusu Kristu i Bibliji, znate, ja vjerujem.
Ništa, evo sad ću vam proći neke dijelove, bit će ovdje za ovaj video. Ako vam se da, pogledajte cijeli video, nadam se da će vam biti zanimljivo. Pa eto, i kažem pasta da ne budete zavedeni, to uvijek kažem. Evo šta ćemo pročitat, evo. Prvo ćemo, znači, Biblija, Novi Zavjet, Ivan, poglavlje 1, stihovi od 1 do 5. Evo vidite, on sam sad stavio, znači vidite, uvod Ivana 1, početak sa vam vidite. Ivan 1, 1 do 5. I evo komentar sam jedan zalijepio, ili još. Znači izrezao od Karla jedan komentar i pazite, sad evo, u početku bijaše riječ. I riječ bijaše u Boga. I riječ bijaše Bog. Evo vidite. Evo, znači u početku. Šta znači taj početak? Znači to je ono početak kad se stvara zemlja, jel? Sve se stvara, imate to u postanku, jel tako? A prije tog početka je vječnost, znači u vječnosti je samo Bog i Bog je vječan. A Isus Krist je iz vječnosti, razumijete? Pošto iz vječnosti znači da je Bog, ne može biti stvoren, evo vidite. Znači ne može Isus Krist biti stvoren, evo vidite. U početku bijaše riječ, riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Evo što kaže Karlo. Jedan komentar, prije početka je bio samo Bog. Piše da je u početku riječ bila s Bogom. Dobro. Imamo riječ, to jest Isusa. Imamo Boga sa kojim je Isus bio. A ispravan prijevod bi bio riječ bijaše božanska. E, nije. Ne, nije, znači riječ bijaše Bog, jasno, Bog, prijevod, Bog. E, pogledajte tamo grčku riječ Bog, kako se piše, znači, Bog, a ne božanska, eto vidite, njih to sad stalo i muči Biblija, znate, kako je iskriviti, a ne mogu, evo na sve načine. Evo vidite, u početku bijaše riječ i riječ bijaše Boga i riječ bijaše Boga. Pa kaže Karol, ispravan prijevod riječ bijaše božanska, gdje on sad to, gdje on sad to mogu naći, taj ispravan prijevod, a ne postoji, znate. Nema božanska, nego Bog, malo se to informirajte o tom. Ajmo dalje. Ona bijaše u početku u Boga. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. Sve, svemu što postade, u njoj bijaše život i život bijaše ljudima svjetlo. I svjetlo u tami svijetli i tama ga ne obuze. Ajmo dalje. Znači, samo neke dijelove, neću sve čitati, ali iz Ivana 1 je da bilo previše, možete sami, ali evo bitne dijelove. Ivan 1.14. I riječ tijelom postade, pazite, i riječ tijelom postade, i nastani se među nama, i vidje smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedino rođenac od oca, pun milosti istine. Evo, pa se sad ovo. Ivan 1.18. Boga nitko nikada ne vidje. Jedino rođenac Bog, koji je u krilu očevu, on ga obznani. Evo, vidite. Znači, vidite da je Isus Krist Bog, evo vidite, i on je jedan Bog iz vječnosti, znači. Vidite da je Bog, da je vječan, evo jasno i piše. Jedino rođenac Bog, koji je u krilu očevu, on ga obznani. Evo, opet ću dodati ovo sam neki dan, znači, iz Ivana 20.28. Odgovori mu Toma, gospodin moj i Bog moj. Evo, ko su, znači, Toma i Ivan, pa apostoli, znate, bili su neposredno, ne u neposrednoj blizini Krista, znate, uz njega non stop su bili i evo vidite, i to je preneseno na papir, pa vidite da je Isus Krist Bog, da je vječan. Što on napiše u komentarima, da ja ne vjerujem apostolima, pa to je čovjek, evo vidite, ja kažem morate biti, nažalost ima ljudi koji budu zavedeni, znate, neko im iskrivljava Bibliju, ljudi neće da čitaju i onda budu zavedeni, morate čitati.
Sve je evo jednostavno, znate. Samo morate biti oprezni, pazite da vas ne zavedu oni koji iskrivljavaju Bibliju. Pa pogledajte ovo iz Ivana 1.1, evo stavio sam, znači. Ivan 1.1, znači, početak, evo. Prvi stih poglavlja, Ivana poglavlja 1. I on kaže da je pravilni prijevod božanska, nije božanska, nego Bog. Eto, vidite. Znači. Evo, to smo sad, vidite, samo jedan dio ima toga koliko hoćete, znate, sada tu puno, i ovako ima dosta stihova, da puno stihova, dugo video i predugo traje, evo, znate, i nema potrebe, morate sami čitati Bibliju i analizirati, znate. I shvatiti nešto, neće malo razmisliti, tražiti negdje odgovore što vam nije jasno, znate, imate odgovora koliko hoćete, na YouTube-u i tako, visoko obrazovani ljudi koji lako sve objasni. Kažem, budite oprezni. Evo opet ću spomenuti apostola Pavla. Zašto? Apostol Pavle je vrlo, vrlo bitan. Znači, ovi 12, znači apostola što su bili u neposrednoj blizini Isusa, naravno da su bitni, svi su bitni. I apostol Pavle, jednako bitan s njima. Znači. Da. To morate čitati Pavle, poslanice i kako se Pavle obratio, znate, i sve to. Znači. Evo nešto ćemo sad prvo o Pavlovom obraćenju, znači. Nešto kad je u pitanju Pavlovo obraćenje, šta kaže, djela apostolska, 22 stihovi od 6 do 8. Dok sam tako putovao i približavao se Damasku, s neba me oko podneva iznenada obasja svjetlost velika, pazite, svjetlost velika, idemo dalje. Sruših se na tlo i začuh glas što mi govoraše, Saule, Saule, zašto me progoniš? Ja odgovorih, tko si gospodine? Pazi, Pavle odgovori, tko si gospodine? Znači sad Pavle vidi svjetlo sve i čuje, ne, ali pita, tko si gospodine? Pita, to je fenomen, vidite u pitanju. Fenomen, znači od Boga. Reče mi, ja sam Isus Nazarečanin, koga ti progoniš. A vidite, pitanje Pavlova obraćenja, znate, i šta je pio Pavle? Išao u Damask, išao da progoni kršćane, znate. Ne bio onaj tvrdi farizej, znate. Predan onim žestoko je on bio predan onim svojim otačkim predajama, znate. Židov, veliki židov, tvrdi židov je Pavle bio farizej, znate, sin farizeja. I evo vidite, krenju progon kršćana. Žestok je bio progonitelj kršćana i vidite, Bog kaže dosta. I vidite komu se objavio, komu se objavio. Pa Bog, Isus Krist, vidite. A vidite, pazite, da to nije bio Bog, znači da nije bio Bog Isus Krist. Znači da je Pavle imalo u to posumnjao, znate, ali vidite, izravno je Bog rekao da je on. Znači da je Pavle sumnjao da to nije bilo od Boga, Pavle se ne bi obratio, znate. Znate, ne moram o tome duljiti. Znači da ovo nije bilo od Boga fenomen, da nije bilo od Boga, da to nekako malo drugačije bilo sumnjivo, Pavle se ne bi obratio, on bi to vrlo dobro, Pavle bi vrlo to dobro prepoznao. Znate, morate razmišljati o tome, evo sad ćemo još nešto. U Pavlu nešto isto vrlo zanimljivo. Sve to morate povezivati s ovim i zaključiti da Isus Krist Bog, znate. A vidite. A da. Kažem, ponovit ću, Pavle se ne bi obratio. Da je to Pavlu bilo s ovom, njemu moglo biti sumnjivo kad je od Boga, znate, direkt. Ali da nekako to drugačije bilo sumnjivo, pa Pavle se ne bi obratio, ne. Pavle bi ostao farizej. Ne bi bio Pavle, nego bi ostao Saule. Znači, prvo je Saule bio, a onda Pavle. Evo ništa, idemo sad. Isto jedan vrlo zanimljivi dijelovi iz Biblije što se tiče apostola Pavla. Kaže nam, ponovno napominjem, Pavle, apostol je vrlo, vrlo bitan, znate. Koji je ovi 12 apostola što su bili u neposrednoj blizini Isusa? Znate, evo. Pročitat ćemo onaj što je iz dijela apostolska, 14. Stihovi od 8 do 15. Kaže, u Listri je sjedio jedan čovjek, nemoćan u nogama, hrom od utrobe majke svoje, koji nije nikada hodao, pazite.
Ova je slušao Pavla gdje govori, a on pogledavši na njega i vidjevši da vjeruje da će ozdraviti, reče velikim glasom, ustani na svoje noge uspravno, iskoči i hodave. A kad vidje narod, pasta, eto, to su svjedoci, vidite, a kad vidje narod, to je sad mnoštvo naroda bilo, što učini Pavao, podigoše glas svoj govoreći likaonski, bogovi siđoše k nama u čovječoj prilici. I nazivali su Barnabu Zeusom, a Pavla Hermesom, jer je on vodio riječ, evo vidite, u Bibliji se spominju. Vidite, Pavle je došao kod neznabožaca, širite evanđelje, širiti radosnu vijest. Kod neznabožaca, vidite, kod Grka. I oni nazvali, vidjeli su čuda i Barnabu nazvali Zeusom, Pavla Hermesom. Razumijete, i oni sad ti ljudi poganska, znači u poganska božanstva vjerovali, vide čudo i oni normalno na osnovu tog svog poganskog vjerovanja misle da su oni ti poganski bogovi, znači, da su šišli među ljude. Ajde, koga bi bilo zanimljiv. I svećenik Zeusa, jel? Svećenik Zeusa koji je bio pred gradom, dovede junca i donese vijence pred vrata. I htjede se narodom da im prinese žrtvu. Eto, vidite, svećenik Zeusa, kipa, koji je bio pred gradom, vidite, kip Zeusa. Čuli ste svi, nema ko nije čuo za Zeusa, jel? Grčkog, starog grčkog, jel, poganskog boga. Evo vidite, htjeli su prinije žrtvu ovi, svećenik. A kad to čuše apostoli Barnaba i Pavao, razdriješe haljine svoje i skočiše među narod vičući, pazite. I govoreći, ljudi što to činite? I mi smo kao i vi smrtni ljudi, koji vam propovjedamo da se od ovih ništavnih stvari, jel? Obratite k Bogu živome, biblijskom Bogu, jel? Koji je stvorio nebo i zemlju i more i sve što je u njima. Evo, povešte ovo, znači, što se tiče iz Biblije, što se tiče apostola Pavla. I povešte ovo što je pisao Ivan, jel? Apostol Ivan, evanđelist, jel? Vidite. I vidite što je rekao apostol Toma. Povežite sve to, znate, morate to čitati, povezivati i to ćete brzo ovako. Kažem, ko ne čita ovaj Bibliju, ko baš rijetko čita, ko je pročitao možda jednom, znači, zaboravio i sve to što je pročitao, znači, čitajte polako i povezujte i tako. Ne možete, znači, ne može vas onda niko zavesti, znate. A vidite, pa apostol Pavle, pa vidite to čudo tamo, vidite. Prvo, kako se apostol Pavle obratio, gledajte ono čudo što je, znači, Bog preko Pavla, Bog, znate, Bog. Koji Bog? Pa Isus Krist je Bog, vidite. Ko se obratio Pavlu kad je Pavle išao u Damask? Ko? Nego Isus Krist, eno, jasno piše. I vidite, Pavle radi čuda, jasno piše. Preko živog Boga, znate. Vidite. Vidite. I sad zaključ na svegu, nas opet i sve ovo što sam pročitao, reći da je Isus Krist stvoren, pa to je nevjerojatno, nemoguće, znači, nemoguće da je Isus Krist stvoren, on je vječan. Eto, toliko za video. Ako vam sviđa, lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal i čujemo se.